dijete vam već idu na živce i zapeli ste u začaranom krugu dijeta, prejedanja i krivnje. U ovom videu naučit ćete zašto popularne dijete ne funkcioniraju i što je sve potrebno za prekid s dijetom ako ste zaglavili u dijetnom ciklusu. Ja sam Kristina Beljan, magistra sam nutricionizma i bavim se prehrambenom psihologijom. Najviše radim s ljudima koji pate od prejedanja i pomažem im u tome da razviju zdraviji odnos prema hrani. Glavni razlog zašto treba prekinuti s dijetom je taj da one ne funkcioniraju. A zašto ne funkcioniraju, čućete uskoro. Ali prije nego što vam sve to otkrijem, samo ću vam reći da ostanete do kraja kako biste saznali koji su koraci prekida s dijetom, jer je dijeta kao toksični partner koji vas stalno traži za još jednu šansu i obećaje da će biti bolja, ali svaki put bude isto. Razlozi zašto popularne dijete ne funkcioniraju su: popularne dijete ograničavaju izbor hrane i nisu održive. Vaše tijelo ne dobiva dovoljno energije i hranjivih tvari koje su mu potrebne, zbog čega se ne osjećate dobro. Dijeta šteti vašem samopoštovanju jer svaka dijeta vodi prema neuspjehu. Krivite sebe što nemate snagu volje, karakter ili disciplinu da biste održali dijetu, a problem je zapravo sama dijeta. Niste vi neuspješni u dijeti, nego dijeta ne ispunjava dana obećanja. Pretjerano ograničavanje unosa hrane može dovesti do toga da je nemoguće održati željenu tjelesnu masu. Restrikcija uzrokuje tako snažan nagon za jedenjem da možete osjećati gubitak kontrole kada je hrana u blizini. Prejedanje je prirodni odgovor tijela na gladovanje i tijelo to čini kako bi se zaštitilo od umiranja zbog gladovanja, jer tijelo ne razlikuje dijetu od nestašice hrane. To sam već u prijašnjim videima rekla. Također, tijelo se lako prilagođava na promijenjene uvjete, pa će usporiti metabolizam kako bi se prilagodilo teškim životnim uvjetima, odnosno manjem energetskom unosu, odnosno dijeti. Zbog toga će osobe koje su bile na mnogim dijetama prestati mršaviti čak i kada su na dijeti, jer se njihov organizam naučio na to da se brzo treba prilagoditi na teške uvjete. Dijeta može dovesti do razvoja nezdravog odnosa prema hrani. Hrana postaje neprijatelj, a radost i zadovoljstvo kod jedenja nestaju. Dijeta može dovesti do obsesivnog i nezdravog ponašanja kao što su preskakanje obroka, post u svrhu mršavljenja, prejedanje, prekomjerna i kompulzivna tjelovježba, ali i zlouporaba nekih lijekova. Dijeta također može dovesti i do razvoja poremećaja hranjenja. Sad, kako izaći iz dijetnog ciklusa i prekinuti s dijetom zauvijek? Rekla sam prije da se to ne radi preko noći, nego postoje razni koraci. Promijenite prehrambene navike radi zdravlja, a ne radi mršavljenja. Izbjegavajte odlaske na dijetu. Zašto ponovno pokušavati raditi nešto što do sada nije funkcioniralo? Odaberite hranu koja je potrebna vašem tijelu, koja ima dobar okus i onu od koje ćete se osjećati dobro. Ali ne morate težiti savršenstvu, važna je struktura i raznolikost. Poštujte svoje tijelo. Iz dijetnog ciklusa je teško izaći ako ste previše kritični prema sebi i svojem tijelu, te ako težite nerealnoj tjelesnoj masi. Treba uzeti u obzir i svoju genetiku. Poštujte svoje tijelo onakvo kakvo jest i budite pažljivi prema njemu. Bez obzira na to koje je veličine, i vaše tijelo treba nahraniti. Pomirite se s hranom. Naučite da ne postoji hrana koja je dobra ili loša. Ako neku hranu vidimo kao lošu, to naša podsvijest razumije kao da bi ta hrana trebala biti zabranjena i da ćete, ako ju jedete, biti loša osoba. Ne postoji hrana koju nikada ne smijete jesti, osim ako imate neku bolest kod koje je potrebno isključiti neke namirnice iz prehrane, a to može biti, na primjer, kod alergija na hranu.
Sva hrana koja vam je dostupna može biti uključena u prehranu. Jednom kada se pomirite sa svom hranom, nećete morati nešto jesti samo zato što je pred vama, nego ćete moći sami procijeniti što vam se jede, a što ne. Naučite se suočiti s neugodnim emocijama. Svatko ponekad osjeća tjeskobu, dosadu, ljutnju, usamljenost ili neke druge neugodne emocije. To je normalan dio života. Jedenjem se može utješiti ili odvratiti pažnju na kratko vrijeme, ali hrana neće promijeniti niti jedan od neugodnih osjećaja. Pronađite nove načine kako se nositi s emocijama. Ako je potrebno, možete potražiti pomoć psihoterapeuta koji se bavi emocionalnim prejedanjem. Naučite prepoznati signale gladi i sitosti. Kako biste to mogli postići, jedite svaka 3 do 4 sata, odnosno 3 glavna obroka i 2 međuobroka. Glavni obroci su doručak, ručak i večera i između njih ubacite te manje međuobroke. Na taj način svojem tijelu šaljete poruku da hranu može očekivati redovito i moguće je da ćete početi osjećati glad svaki dan u otprilike isto vrijeme. To će glad učiniti predvidljivom i podnošljivom. U glavne obroke uključite hranu iz svih skupina namirnica. Na taj način ćete svojem tijelu osigurati energiju i hranjive tvari koje su mu potrebne. Kada vaše tijelo dobije sve što mu je potrebno i intenzitet i učestalost žudnje za hranom će se značajno smanjiti. Pokušajte primijetiti kada se pojavljuje sitost. Jedite svjesno i fokusirajte se na izgled, zvuk, miris, okus i teksturu hrane. U vrijeme obroka možete nekada zastati i pokušati primijetiti osjećate li sitost ili ne. Ako primijetite da ste pojeli dovoljno i zadovoljni ste sa svojom sitošću, možete prestati jesti, čak i ako je na tanjuru ostalo još hrane. Međutim, osobe koje ne osjećaju glad i sitost treba će ponovno upoznati potrebe svojeg tijela, a da bi to bilo moguće, potrebno je uvesti ovu strukturu u obroke. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Svoje iskustvo s dijetama možete podijeliti u komentarima. Još jedan podsjetnik za kraj. Niste vi krivi za to što vam dijete nisu uspjele. Industrija dijeta svake godine izmišlja nove dijete koje nemaju nikakvu budućnost. Što mislite zašto se mora izmisliti nova dijeta svake godine? Zato što dođe do zasićenja i ljudi izgube povjerenje u određenu dijetu jer shvate da ona ne funkcionira onako kako su se nadali i kako im je obećano, pa se prije ili kasnije mora pojaviti nova dijeta koju će netko htjeti kupiti. Ako vam se sviđa ovaj video, pritisnite palac prema gore i podijelite ga s nekim kome bi bio od koristi. Informacije u ovom videu nisu zamjena za savjet stručnjaka. Jer ako trebate savjet koji je specifičan za vas, slobodno mi se javite. Vidimo se u sljedećem videu.